Pa guverner Centralne banke Senad Softić i danas je ponovio ono što govori posljednjih dana. Dva su formalna preduvjeta da bi novac bio raspoređen. Prvi je promisorna nota Ministarstva financija. To je dokument koji oni imaju. Drugi je posebna odluka Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. U 23. aprila je Vijeće ministara dalo nalog Ministarstvu financija da izda promisornu notu. U toj istoj odluci, u tački 2 se navodi da će sredstva biti raspoređena po posebnoj odluci Vijeća ministara. I to je u stvari dokument koji čekaju u Centralnoj banci da bi ovaj novac konačno bio raspoređen. I sve vrijeme govori da oni nisu adresa na koju treba uputiti ove kritike, već da je to Vijeće ministara. Evo šta je za Novu BiH rekao guverner Centralne banke. Formalno čekamo ovu odluku Vijeća ministara koja se ispostavila kao prepreka da se može postupiti dalje u skladu sa instrukcijama. Ja se nadam da je ovo savladiva prepreka i ona se može riješiti vrlo lako, samo da Vijeće ministara ili donese u formi kako je najavilo da raspodjela bude u skladu sa pismom namjere ili u skladu s memorandumom, bilo kako da to dostavi Centralnoj banci i mi možemo u roku od jednog dana ili manje da rasporedimo sredstva na entitete i Distit Brčko onako kako je to predviđeno memorandumom. Svima je jasno da je ovo krupno političko pitanje, međutim guverner sve vrijeme tvrdi da nije spreman da radi mimo odluka Vijeća ministara, ne želi raditi nezakonito i ne želi u stvari na bilo koji način diskreditirati instituciju na čijem je čelu. To je i danas također izjavio za Novu BiH.